Ne, ne, mi zovemo apsolutno sve ljude koji su na našoj liniji. I oni ima su uvijek vrata otvorena. Svi oni kojima je obitelj na prvom mjestu, koji su obiteljske vrednote na prvom mjestu, koji zemlju vide, Hrvatsku vide kao zemlju bez korupcije, zemlju u kojoj ne postoji takav državni intervencionizam da koristite državne tvrtke kao samoposlugu, nego postoji mogućnost privatnog tržišta, slobodnog tržišta, u kojem ćete vi dati mogućnost i poduzetniku da stvori bolje uvjete za svoje zaposlenike i zaposlenicima pravedne plaće, u kojem mi vidimo energetsku neovisnost države, a ne da određeni tajkuni pljačkaju državu u tome sektoru, u kojem nećemo dopustiti iskorištavanje građana Republike Hrvatske i kojima želimo da se hrvatski građani osjećaju sigurno. A ne da to bude fake, kao što to rade neke političke stranke, pa im sada lovaju njihove istaknute članove da prevoze migrante. Mi ne tražimo fake. Mi tražimo one koji stvarno žele skupa s nama na ozbiljan, odgovoran i iskren način ovo rješavati. Oni su pozvani. Pa ja sam uputio poziv svima takvim, onaj koji je takav, taj će se prepoznati i taj će nam pristupiti koliko bude htio.